Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. Na sjednici Osječko-baranjske županijske skupštine predstavljena nova mjera usmjerena prema obiteljima kojom će županija subvencionirati kamatnu stopu za 1% bod na kredit za kupnju stana ili kuće na području županije. U Osijeku uručeni ugovori o korištenju sredstava za rad ustanova i udruga u kulturi. Iz gradske uprave najavljena i nova ulaganja u kulturni centar u prostoru Eurodoma. Iz Europskog socijalnog fonda odobreno skoro 6 milijuna kuna bespovratnih sredstava za vukovarske projekte usmjerene prema braniteljima, kojima je svrha povećati razinu kvalitete života ove populacije. Održana je prva ovogodišnja sjednica Županijske skupštine Osječko-baranjske. Najviše pozornosti plijenila je nova demografska mjera, odnosno prijedlog zaključka o pokretanju projekta Stambeni krediti u funkciji poticanja gospodarstva. Radi se o novoj mjeri kojom se pozornost nakon mjera na području poduzetništva te školske prehrane sada usmjerava prema obiteljima. Županija će sufinancirati 1% bod na kamatnu stopu za kredite za kupnju stana ili kuće, a razmatrat će se i mogućnost proširenja programa i na poslove adaptacije ili gradnje kuća. Nova mjera subvencioniranja onih kredita kojima se rješava stambeno pitanje daljnji je doprinos županijske uprave u rješavanju egzistencijalnih pitanja ljudi i njihovog ostanka na ovim prostorima. Još jedna u nizu konkretnih demografskih mjera. Znači, govorimo o obiteljima koji žele kupiti stan, koji si žele proširiti svoj životni prostor, kupiti kuću, jednostavno zasnovati svoju obitelj u svom domu. Osječko-baranjska županija sudjeluje u subvencioniranju kamatne stope. Konkretno, županija će sufinancirati 1% bod na kamatnu stopu za kredit odobren kod poslovnih banaka s kojima županija zaključi ugovor o poslovnoj suradnji u provođenju projekta. Kako bi subvencije za ove kredite bile i veće, poželjan je doprinos lokalnih sredina. Ovim putem pozivam i sve lokalne samouprave da se uključe zajedno s nama, pa da zajednički to izguramo i da to bude stvarno vrhunski projekat, iako je sada već jedini u Hrvatskoj. I ono što je još bitno za reći, to je da prvih 10 godina županija sudjeluje u subvenciji. Vrijednost kredita koji subvencioniramo kroz kamate 500.000 kuna, znači pola milijuna kuna. Subvencije će se odobravati na prvih 10 godina otplate kredita uz minimalni rok otplate od 15 godina. Najviši iznos kredita kojega će županija subvencionirati je 500.000 kuna. Stambeni kredit može biti i veći od tog iznosa, ali će razliku financirati korisnik kredita. Na prijedlog vijećnika Gorana Solde razmotrit će se pak mogućnost širenja ove mjere i na kredite za adaptaciju ili kupnju kuća. Nadam se da će biti veliki interes, u ovom trenutku čini mi se da je već sada, jer puno je upita, puno je poziva, pa evo, nadam se da će onda to uroditi i nekakvim konkretnim mjerama kad govorimo o demografiji. Osim ove teme, tijekom sjednice su aktualizirana i neka druga životna pitanja iznesena od strane vijećnika. Tako je istaknuto kako Belišćanski kraj ima velikih problema s prekomjernim brojem čagljeva i lisica koji ulaze u naselja i tamošnje radne kombinate. Svima je vama i kao i meni jasno da Samo kad vidiš lisicu, šta se u glavama radnika događa. Dakle, ugriz i bjesnilo, o tome se razmišlja i onda naravno kao posljedica strah i panika. Jel? Zakonom je propisano da jedinice lokalne samouprave donose programe vezane za postupanje na svom području sa divljim životinjama. Grad Osijek je u pripremi jednog takvog programa nakon jednog dužeg razdoblja, pa ako dozvolite, putite nam sve te dokumente koje imate, mi ćemo ih proučiti i dostavit ćemo preporuku gradu Belišću radi donošenja tog programa. U okviru sjednice moglo se čuti kako županijska uprava u dogledno vrijeme ulazi i u projekt obnove objekata u Županijskoj ulici sredstvima europskih fondova i to sada nakon što su imovinsko-pravni odnosi s Ministarstvom imovine riješeni. Preuzimamo zadatak projektiranja i obnove kako energetske tako i svake druge obnove ove zgrade u kojoj se danas nalazimo. Znači, zgrada će dobiti novi sjaj, biti će onako kako treba i zaslužuje biti u Županijskoj 4 u centru grada Osijeka. Ista stvar je i u slučaju Hrvatskog narodnog kazališta, čija se vrijednost unutarnje i vanjske obnove procjenjuje na 80 milijuna kuna, a namjera je sredstva za obnovu HNK povući kroz projekt Slavonija. A gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić uručio je ugovor o korištenju sredstava za provedbu programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2019. Vrijednost ugovora je 355.000 kuna, a iznos je podijeljen na 19 korisnika. Oni će kroz udruge i ustanove te i uz pomoć ove financijske potpore upotpunjavati gradsku kulturnu scenu.
Kinematografi Osijek, vokalni sastav Akvarel i udruga Keramikos, tri su od ukupno 19 korisnika kojima su prije podne uručeni ugovori o korištenju sredstava za provedbu programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka. Ovim će financijskim potporama grad pružiti veće mogućnosti za napredak i razvijanje novih ideja u kulturi. Ove godine izvanredno smo dobili čak 4 ugovora, što možemo zahvaliti Europskoj nagradi koju smo primili za 2018. godinu za razvoj publike. Sredstva su uglavnom za naše redovite programe. Postoje i sredstva koje smo dobili za posebne programe, točno ove koje su zapravo rezultat nagrade, a odnose se na razvoj publike, i to su programi koji potiču filmsku raznolikost, cirkulaciju filmova, kulturološku raznolikost, i koji zapravo nisu filmovi koji su sastavni dio redovnog programa, nego se prikazuju na našim posebnim programima i služe isključivo u edukacijske svrhe. Sredstva koja smo dobili su za objavljivanje albuma slavonskih tradicionalnih pjesama u jazz, pop, a kapela aranžmanima. Znači, mi mislimo da je ovo prvi puta da se tako nešto radi na takav način. Folklorna glazba i naša tradicijska slavonska glazba uglavnom se izvodi u stamburicu, a ovo je znači bez instrumentalne pratnje, samo glasovi, i to još na jedan malo onako pomaknuti i drugačiji način. Mi smo mlada udruga. Na akademiji umjetničkoj smo prošli tečajeve što se tiče keramike i uživamo u tom poslu. Pošto je to skupo, nastojimo tako pridobiti dodatna sredstva da možemo znanje i ljepotu keramike i gline prenijeti drugim osobama. Za ovaj dio potpore korisnika u kulturnom djelovanju grad Osijek izdvojio je 355 tisuća kuna od 30 milijuna kuna koliko se godišnje izdvaja za kulturu. Na tome dodamo i sredstva koja povlačimo iz europskih fondova, primjerice u Staroj pekari u Tvrđi, onda su to veliki novci koji stvaraju pravi okvir za kreativnu, kulturnu industriju i razvoj u tom segmentu u gradu Osijeku. Mi smo danas to podijelili, ta sredstva, nakon što je kulturno vijeće donijelo odluku. Najviše se u kulturi ipak izdvaja za veliko i malo kazalište, čak 18 milijuna kuna, a u planu je i nešto novo za grad Osijek. I ove godine izdvajamo investicije za kulturu 7 milijuna za budući kulturni centar, za centar za kulturu koju smo osnovali i koji ćemo tamo razvijati. Ovakva će financijska injekcija zasigurno pomoći ovim korisnicima da nastave svoj rad i prenesu tu ljubav i djelovanje drugima. Idemo u Vukovar. Više od 5,8 milijuna kuna bespovratnih europskih sredstava uložit će se u Vukovaru za skrb o braniteljima kroz 3 projekta odobrena u okviru natječaja razvoj i širenje mreže izvan institucionalnih usluga za hrvatske branitelje i stradalnike Domovinskog rata. Svrha projekata je povećanje kvalitete života socijalnim i motivacijskim potporama kroz radnu, sportsku i relaks terapiju, te pomoć u kući hrvatskim braniteljima koji su u potrebi. Braniteljska populacija u Vukovaru je zastupljena u velikom broju. U vrijeme Domovinskog rata branitelji su za svoju domovinu bili spremni dati život, a posljedice rata osjećaju i danas. U Vukovaru su svjesni problema s kojima se susreće braniteljska populacija, pa pokreću čak 3 projekta koja su dobila zeleno svjetlo od strane Europskog socijalnog fonda u okviru natječaja razvoj i širenje mreže izvan institucionalnih usluga za hrvatske branitelje i stradalnike Domovinskog rata. 100% prolaznost na natječaju ukupno vrijednom za Republiku Hrvatsku 40 milijuna kuna, naša 3 projekta u vrijednosti gotovo 6 milijuna kuna su prošla. Na natječaju gdje je iznos po udruzi bio dozvoljen, odnosno kretao se u intervalu od 500 tisuća do 2 milijuna kuna, sva ova naša 3 projekta su u vrijednosti od 1 800 tisuća do 2 milijuna kuna. Koordinacija u programu HELP je dobila 1.942.628 kuna i 60 lipa kroz program pomoć u kući, odnosno program geronto domaćica ili domaćina.
U projekt će biti uključeno minimalno 155 branitelja, od kojih će za njih 55 biti pružena pomoć u kući, dok će za ostalih 100 biti pružena socijalna i motivacijska potpora. Mi smo pored toga osigurali i zaposlenje, znači kao što je gradonačelnik do sada rekao, 23 osobe, od kojih 15 nezaposlenih osoba će stvarno pomagati braniteljima u kući, bit će također i osiguran prijevoz onima kojima je to potrebno, ali ovih 7 osoba koje će se zaposliti u upravljanju projekta je upravo ono što mi trebamo raditi u gradu, a to je omogućiti ljudima da provode europske projekte, da dobiju znanje o europskim projektima, jer na taj način ćemo moći povlačiti više europskih sredstava. To je nama za budućnost grada jako bitno. Nema ništa ljepše nego pomagati drugima. Mi imamo masu ljudi koji su tijekom 91. bili 50 i kusur godina, naših branitelja, braniteljica. To su danas stari ljudi, ljudi koji ili nemaju djece, oni koji imaju djece, djeca su otišla nažalost negdje van granica Republike Hrvatske, relativno male mirovine imaju, nisu u situaciji da mogu plaćati pomoć u kući, a kroz ovaj program Briga o hrvatskim braniteljima grada Vukovara, mi im pružamo ono najpotrebitije. Motivacijska i socijalna potpora bit će pružena kroz projekt socijalne motivacijske potpore hrvatskim braniteljima ukupne vrijednosti gotovo 1,9 milijuna kuna, a koji će provesti Udruga policije vukovarskih branitelja Domovinskog rata Vukovar. Tu se radi o radnoj terapiji koja će se provoditi u etapama 4 puta proljeće, jesen 2019, tako isto proljeće, jesen 2020. Imamo motivacijsku terapiju koja se sadrži od odlaska na more 40 članova i njihovi obitelji negdje u okolici Zadra i imamo odlaske na bazene. Svrha projekta je unapređenje kvalitete života posebne ciljane skupine hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata kroz socijalne motivacijske potpore obuhvaćene radnim, sportskim i relaks terapijama te pomoć u kući. Slijedom nedavnog javnog istupa Belišćanskog HDZ-a s temom ugrožavali gradski deponi zdravlje i živote, opširno je i burno danas reagirao gradonačelnik Belišća. Dinko Burić iznio je niz dokumenata o zbrinjavanju otpada usvojene od strane gradskog vijeća i gradske komunalne tvrtke Kombel u zadnjih nekoliko godina i odbacio sve optužbe. Pozvao je državne institucije da ispitaju proces privatizacije kombinata Belišće od prije 8 do 10 godina kada je, kaže Burić, lokalni HDZ šutke prepustio ulazak stranaca kao venčinskih vlasnika ovog nekoć gospodarskog giganta. Istina i laži o zabrinutosti Belišćanskog HDZ-a za živote građana Belišća bila je tema konferencije za medije gradonačelnika Burića, koji je demantirao sve optužbe vezane uz odlaganje na gradskom deponiju Belišće-Valpovo. Ja moram reći da sa gnušanjem odbacujem svaku i primisao o tome da bih dozvolio ugrožavanje bilo čijeg života i zdravlja i kao čovjek, i kao liječnik, i kao trenutni gradonačelnik. Pravo stanje gradske deponije Belišće po pitanju zaštite okoliša najbolje opisuju redovni inspekcijski nalazi i nadzori službe za inspekcijski nadzor zaštite okoliša Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Redovito dolaze kako u Kombel, tako i u grad. Burić je dokumentima potkrijepio kako su redoviti inspekcijski nadzori bili pozitivni uz manje primjedbe koje su brzo otklonjene. Također, zakonski plan o gospodarenju otpadom Belišća od 2017. do 2022. bio je jednoglasno usvojen na gradskom vijeću, kaže Burić. Odlagalište Belišće Staro Valpovo je sanirano, te je na predmetno odlagalište dozvoljeno odlaganje otpada do otvaranja Centra za gospodarenje otpadom. Iz razloga što ispunjava sve promatrane kriterije te ima dovoljan kapacitet, predmetno odlagalište je u stanju prihvaćati preusmjereni otpad s odlagališta koja se zatvaraju. I to nakon što se popuni kapacitet na odlagalištima Pepelane, Doroslov te gradsko odlagalište Beli Manastir, odlaganje otpada će se s tih odlagališta preusmjeriti na odlagalište Belišće Staro Valpovo.
Gradonačelnik Beliša istaknuo kako je dozvoljeni kapacitet ovog deponija oko 82 tisuće tona stalnog otpada godišnje, a da je tijekom 2018. bilo dovezeno samo 54 tisuće tona i to kontroliranog i potpuno neopasnog otpada. Burić je uz to prozvao gradski HDZ da je šutke prepustio ulazak stranaca kao većinskih vlasnika u procesu privatizacije kombinata Belišće od prije 8 do 10 godina. Sad ja pozivam nadležne institucije da se konačno pozabave okolnostima pod kojima je u vrijeme vladavina HDZ-a na državnoj razini od 2005. do 2011. uz pomoć i blagoslov lokalnog belišanskog HDZ-a došlo do pod A. prodaje giganta u papirnoj industriji na ovim područjima Belišća DD stranoj tvrtci i pod B. do prodaje cijelog mjesta Belišće strancima. Strancima su uz kombinat automatski prodani objekti nogometnog i kajak kanu kluba, palače Prandao, DVD-a, omladinskog i doma kulture, kina i drugi, a moja je gradska uprava to zadnjih nekoliko godina sve otkupljivala natrag, kaže Burić. Molim nadležne institucije da se pozabave ukoliko žele i sljedećom činjenicom. Kako se preko noći u Belišću 2012. godine nakon što je okončano sve i Duropak postao 2012. na 2013. postao većinski vlasnik, u Belišću pojavilo 20 milijunaša. Gotovo isključivo, ne svi, ali u ogromnoj većini vezanih uz HDZ. I to uglavnom bivših čelnika Belišća DD na čelu sa tadašnjim generalnim direktorom. Dunav je veliki turistički potencijal, ali ujedno i okosnica projekta Jačanje turističkog razvoja u prekograničnoj regiji Srednjeg Dunava Central Danube Tour, stvorenog s ciljem jačanja turizma u prekograničnom području kroz stvaranje zajedničke prekogranične destinacije Srednjeg Dunava. Želja nositelja projekta je stvoriti destinaciju prekograničnog karaktera i zajednički nastup na tržištu, a već sad je najavljeno nekoliko zajedničkih nastupa na svjetskim turističkim sajmovima. Kontinentalni turizam u Osječko-baranjskoj županiji raste po broju noćenja i posjetitelja i po broju objekata usmjerenih na turizam. No potencijala za razvoj ima još, a jedan od njih je veliki i moćni Dunav. Kad smo 2011. godine radili jednu strategiju koja je bila dio prekogranične suradnje s Mađarskom, otkrili putem da nam je Dunav u biti geografski pojam koji uistinu u turističkom smislu nadilazi sve geografske pojmove koje imamo na našoj mikro destinaciji, da tako kažemo. Stoga smo i krenuli u priču brendiranja Srednjeg Dunava kao destinacije. Naša javna ustanova Županijska razvojna agencija Osječko-baranjske županije zajedno sa gradom Ilokom su prijavili projekat na natječaj za razvoj jedne nove destinacije, dakle za razvoj Srednjeg Podunavlja, zajedno sa Sekretarijatom za međunarodnu suradnju autonomne pokrajine Vojvodine. Projekt je odobren, dakle, u vrijednosti nešto malo više od pola milijuna eura. Konkretan proizvod koji će izaći iz ovog projekta je turistička ponuda i suvenir koji će obilježiti suradnju dvije države. Treba nam prepoznatljivost, kad budemo imali prepoznatljivost, Dunav sigurno doprinosi toj prepoznatljivosti. Prema tome intencija i župana i županije je u tom dijelu. Dunav je rijeka koja može sigurno napraviti puno toga dobroga za županiju, za turizam, za razvoj kontinentalnog turizma, a Dunav prolazi kroz Osječko-baranjsku županiju, pa bilo bi ga šteta ne iskoristiti. Smatramo da je prostor Slavonije, Baranje, Srijema, ali i Vojvodine, ali zapravo i dijela Mađarske Panonije, u principu bogat sa prirodnim bogatstvima, s kulturnom baštinom, ali sa multietničnošću, što se naravno manifestira i kroz način života i kroz bogatu gastronomiju. Do sada nismo bili dovoljno promovirani, te se nadamo da ćemo ovim projektom, odnosno zasigurno će se pojačati vidljivost. U okviru projekta je nastao i video spot koji pokazuje sve turističke potencijale Srednjeg Dunava. Kada pričamo o našem području, pričamo o Kopačkom ritu koji je krenuo se brendirati zajedno sa ostalim zaštićenim područjima u slivu Dunava,
i Drave kao Evropska Amazona, gdje jačamo i proizvod cikloturizma, ali tu je i vinski turizam, jer Dunav neminovno ima utjecaj na kvalitetu vina upravo kroz svoju refleksiju na vina i povećanje i sladora, odnosno slatkoće u tim našim vinima. Osječko-baranjska županija, Vukovarsko-srijemska županija, određenih 30 do 50 km od samog Dunava. Svi znamo što Baranja ima od Kopačkog rita, Karanca do vinograda, ali i Batine, zatim Erdut, Osijek je u neposrednoj blizini Vukovarsa, posebice sa muzejom Vučedolske kulture, te naš biser Ilok na najistočniji grad Hrvatske. S druge strane tu imamo u principu Novi Sad, tvrđavu Petrovaradinu, Sremski Karlovci, ali i Gornje Podunavlje na sjeveru, odnosno Apatin i taj dio istočne, sa istočne strane Dunava. Želja nositelja projekta je stvoriti destinaciju prekograničnog karaktera i zajednički nastup na tržištu, a već sada je najavljeno nekoliko zajedničkih nastupa na svjetskim turističkim sajmovima. Jedna od sljedećih aktivnosti u svakom slučaju i nastup na sajmu u Berlinu, gdje ćemo predstaviti svjetskoj javnosti, ja mogu reći ne ni evropskoj, već svjetskoj javnosti, potencijale i adute, dakle srednjeg Podunavlja koje mi to imamo, od malih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, od prirodne baštine, od kulturne baštine, od svega onoga što imamo mi kao aduti, a koji im nisu možda dovoljno potencirani i prezentirani široj javnosti. Ovaj projekt je i osnova za razvoj novih turističkih proizvoda u regiji, a potencijala ima u enologiji, gastronomiji, no i u aktivnom turizmu, ruralnom te agroturizmu. Osječki skakač s motkom i dvostruki olimpijac Ivan Horvat nastupio je u sastavu reprezentacije Hrvatske na seniorskom prvenstvu Balkana u dvorani održanom u Istanbulu. Najistaknutiji član AK Slavonije Žito osvojio drugo mjesto i srebrnu medalju s preskočenih 530 cm. Visine 500 i 515 cm Horvat je svladao iz prvog pokuša, 530 iz drugog, ali je ljestvicu na visini 550 tri put rušio. U Istanbulu je pobjedio Lev Skoriš iz Izraela s rezultatom 540 cm. Horvat, nažalost, niti ovog puta nije uspio preskočiti 565 cm, što je kvalifikacijska norma za europsko prvenstvo u dvorani koje će se održati u Glasgowu. Inače, ovo je Horvatova već 11. medalja s balkanskih prvenstava, gdje je do sad osvojio 4 zlata, 2 srebra na otvorenom, te 3 zlata i 2 srebra s dvoranskih prvenstava. I sutra se nastavlja vrijeme kako bilježimo već nekoliko ranih dana. Bit će pretežno sunčano, u noći i ujutro mjestimična magla, ponegdje i dugotrajna. Tijekom dana vedro, u unutrašnjosti povremeno umjerena na oblaka, vjetar većinom slab uz jutarnju temperaturu oko Ništice, a dnevno do 14 stupnjeva Celzijevih. U Dnevniku toliko, hvala za pozornost. Doviđenja.